Novi svjetski poredak predstavlja teoriju koja se odnosi na plan moćne i tajanstvene organizacije. Najčešće se odnosi na iluminate i planiranje zavjere prema konačnoj svjetskoj dominaciji, preko autonomne svjetske vlade, koja će zamijeniti suverenitet države i donijeti drukčiju diobu vlasti u borbi za svjetsku vlast. U novom svjetskom poretku mnoge značajne događaje prouzrokuju veoma moćne organizacije. U ovom slučaju istorijski i aktuelni događaji mogu se razumjeti kao aktuelna zavjera u vladavini svijetom koja se ostvaruje preko kombinacije politike, financija, socijalnog inženjeringa, kontrole uma i propagande kulture straha. Prema teoretičarima zavjere, ova organizacija pomogla je, a možda i izazvala, Prvi i Drugi svjetski rat, Vijetnamski rat, napade 11. septembra 2001. godine i rat protiv terorizma. Prema teoriji, ona ima odlučujući utjecaj na svjetsku privredu i namjerno uzrokuje inflacije i krize. Prema ovoj teoriji, tajni agenti koji rade za novi svjetski poredak nalaze se na visokim položajima u vladi i industriji. Također, pod svojom kontrolom imaju utjecajne medije koji drže ljude u neznanju. Teoretičari smatraju da novi svjetski poredak ima pod kontrolom međunarodne i globalne organizacije kao što su Evropska unija, Ujedinjeni narodi, Svjetska banka i Međunarodni monetarni fond. U teoriji ova organizacija zavjerenika želi stvoriti jednu svjetsku valutu i jednu svjetsku vladu. Neki teoretičari zavjere tvrde da ljudima žele usaditi čipove u sklopu kontrole ili čak vještački smanjiti ljudsku populaciju. U nekim teorijama navodi se da su u novi svjetski poredak uključena i ostala tajna društva, kao što su masoni. 11. septembra 1990. godine pojam novi svjetski poredak u praksi je uveo bivši američki predsjednik George Bush stariji. Imamo snagu i priliku da uspostavimo za sebe i buduće generacije novi svjetski poredak. Svijet prema vladavini zakona, nakon što je zakon džungle vladao nacijama. Kada u tome uspijemo, a hoćemo, imat ćemo stvarnu mogućnost za novi svjetski poredak. Poredak u kojem kredibilni Ujedinjeni narodi mogu iskoristiti ulogu u održavanju mira kako bi ispunili obećanje i viziju osnivača Ujedinjenih naroda. Prva žrtva Bushovog novog svjetskog poretka bio je Irak. Zapad, odnosno Sjedinjene države, Britanija, Francuska i Njemačka, prvo su naoružali i podržavali režim Sadama Huseina dok je ratovao protiv Irana. Međutim, saveznik je postao neprijatelj kada je napao naftna polja Kuvajta. Sjedinjene države i koalicioni saveznici posvećeni su sprovođenju rezolucija Ujedinjenih naroda, kojima se poziva Saddam Hussein da odmah i bezuslovno napusti Kuvajt. Saddamov Irak postao je strašilo novog svjetskog poretka na Bliskom istoku, iako nije bio prijetnja američkim interesima na tom prostoru. Saddam Hussein, dojučerašnji saveznik, postao je prva žrtva novog svjetskog poretka u ratu u Zaljevu 1991. godine, kada je Irak napala najveća vojna sila nakon kraja Drugog svjetskog rata. I Hitler je obećavao novi svjetski poredak. Njegov novi svjetski poredak dobro je započeo za gladni njemački narod, kojeg su na osnovu Versajskog sporazuma ponizile sile pobjednice Prvog svjetskog rata. Međutim, Hitlerov novi svjetski poredak loše je završen i za njemački narod, kao i za milione ljudi širom svijeta. I boljševici su pokušali izgraditi svoju verziju novog svjetskog poretka, koji je globalno reklamiran kao komunistička internacionala i koristili slogane kao što su proleteri svih zemalja ujedinite se. Traganje za novim svjetskim poretkom datira mnogo prije Hitlera, Lenjina ili Staljina. Davne 1513. godine Niccolo Machiavelli napisao je: ništa nije teže isplanirati niti je opasnije za kontrolu nego kreiranje novog poretka stvari. Svjetski vladari u usponu, gladni moći, Džingis Khan, Atila Bić Božji, Napoleon i ostali nisu se trudili da nešto nauče iz istorije. Umjesto toga oni su ponavljali istoriju i to na svoju štetu, zbog čega se svaka varijanta novog svjetskog poretka raspadala i završavala na smetlištu istorije. Iako je teško reći ko je tvorac novog svjetskog poretka, mnogobrojni moćnici ostavili su veliki trag u njegovom stvaranju. Jedan od najpoznatijih zove se David Rockefeller, tvorac brojnih planova zbog kojih krvare i propadaju razne države.
S obzirom na ogromno porodično bogatstvo koje je krojilo politiku i ekonomije brojnih država, ne čudi način na koji je Rockefeller razmišljao o novom svjetskom poretku. Potrebna je samo jedna dobra svjetska kriza i većina nacija svijeta bez pogovora prihvatit će novi svjetski poredak. Uz Georgea Busha starijeg, njegov sin jedan je od vatrenih zagovornika novog svjetskog poretka. Iscenirani napad na Pentagon i Svjetski trgovački centar iskoristio je kao povod za okupaciju Iraka i Afganistana. Rat u Iraku rijetka je prilika kako bismo se pomakli prema istorijskom periodu kooperacije. Nakon takvih teških perioda uslijedit će novi svjetski poredak. James Warburg bio je jedan od najpoznatijih američkih bankara u vrijeme Drugog svjetskog rata. Finansirao je brojne nacističke programe i kreditirao Hitlerov režim. 1950. godine pred Senatskim odborom za vanjske poslove Warburg je izjavio: "Imaćemo jednu svjetsku vladu, željeli vi to ili ne. Jedino je pitanje hoće li takva vlada nastati dogovorom ili osvajanjem i ratom." Mayer Amschel Rothschild smatra se jednim od začetnika ideje o novom svjetskom poretku. Početkom 19. vijeka Rothschild je izjavio: "Dajte mi kontrolu nad novcem neke države i ne morate brinuti ko stvara zakone u toj državi." Arthur Schlesinger mlađi bio je još konkretniji u naznakama stvaranja novog svjetskog poretka. 1975. godine u žurnalu State Departmenta Schlesinger je izjavio: "Morat ćemo platiti nastajanje novog svjetskog poretka krvlju, novcem i riječima." Krvlju, lažima i vještačkim izazivanjem kriza i ratova stvaraju novi svjetski poredak.